Meštavo i ove godine na moje veliko zadovoljstvo i sreću opet sam došao kod Ratka da radim sa djecom i iz prošle sezone nosim samo najljepše uspomene, nadam se da će i siguran sam da će tako biti i ove sezone. Danas smo odradili prve treninge gdje nam je cilj bio da vidimo malo na kojem su nivou ti dječaci i djevojčice i otprilike smo vidjeli ono što nas interesuje. Ima tu puno rada, ali ima i talentovane djece i zaista je fin osjećaj biti ovdje i raditi sa njima.